Ti si jedan od Novajlija ovdje. Kako je bilo zaigrati gotovo ili 90 minuta? Pa je, odlično. Osjećaj stvarno, imam godina, nisam baš mlad. 28 je, ali svejedno mi nije baš bilo lako, moram priznat. Ok, ovo mi je treći nastup, ali prvi onako pravi, ozbiljni malo 90 minuta. Ali evo, drago mi je što smo pobijedili, što smo se kvalificirali prvo na Europsko i drago mi je da sam dobio minute. Par riječi o samoj utakmici, dosta promješan sastav, 1-0 gubili, opet okrenuli. Pa je, vidjelo se malo i nesigurnost jer puno nas je novih, nismo baš uigrani. Ali dobro, na kraju smo pobijedili i idemo svi zadovoljni kući. Kako je vama kao HNL ikonama igrati među ovim superstarovima? A šta da kažem, to su sve nosioci u najvećim svjetskim klubovima, tako da velika je stvar samo biti ovdje. Tako da ja sam počašćen stvarno i na nama je da dobijem ovakvim utakmicama, da damo sve od sebe, da se probamo nametnuti. Kažem, konkurencija je ogromna i svjesna sam, nisam blesav da moram tražiti svoju priliku, ali kažem, mislim da je puno ljudi bilo na mom mjestu danas, jako sam sretan.